Oprosti, Leonardo. Možda selfie? Newtone, jel ti sad jasnije? Lada, ovo je magija! Špiljski čovjek, čije ime nikada nismo saznali. Od prve iskre do najvećih otkrića čovječanstvo je uvijek učilo korak po korak. Svaka generacija ostavila je trag znanja onima koji dolaze poslije. Mnogi ljudi zaslužni su za znanje koje danas imamo, a sada se sve znanje svijeta nalazi u tvom džepu. Dostupno kao nikad prije. Ajmo to iskoristiti. Ajmo! Ajmo znati uz AI, Hrvatski Telekom.